Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli na program Mreže TV u novo izdanje emisije Zagreb na dlanu. Početak je nove školske godine, zato je moj današnji gost gospodin Luka Juroš, pročelnik Gradskog ureda za obrazovanje, sport i mlade. Lijep pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, znamo da se grad Zagreb već neko vrijeme muči sa upisom djece, prije svega u vrtiće, ali i u škole. Možete nam reći ukratko, je li bilo ikakvih problema i ove godine? Pa moramo reći da smo baš sada početkom rujna dobili potpune rezultate upisa u dječje vrtiće. Mi smo na kraju ovog ljetnog upisnog roka, 10. srpnja, imali nešto više od 1600 neupisane djece koji su zadovoljavali uvjete u gradske dječje vrtiće. No tijekom ljeta i gradski dječji vrtići, ali i privatni dječji vrtići i obrti dadilja i vjerski vrtići obavljali su kontinuirano upise i selidbu djece. I početkom rujna dobili smo rezultat da je taman 1675 djece bilo upisano. Tako da možemo reći da smo ove godine po prvi put u puno vremena za svako dijete u gradu Zagrebu pružili priliku da upiše bilo gradski, bilo privatni, vjerski vrtić ili obrt dadilja. I povrh toga, 1.9. objavljen je popis slobodnih mjesta u dječjim vrtićima u gradu Zagrebu i u gradskim dječjim vrtićima postoji 189 slobodnih mjesta u vrtićkim skupinama i još oko 300 mjesta u privatnim vrtićima i obrtima dadilja. Možete li mi reći koliko je djece upisano u prve razrede osnovne škole ove godine? Tako je. Znači, ove godine smo opet imali negdje oko 8000, nešto malo manje, upisane djece u prve razrede. Radi se o nekom manjem smanjenju od otprilike 40 djece u odnosu na prošlu godinu, ali drago nam je da se ove demografski izazovi koje vidimo u ostatku Hrvatske u Zagrebu ne vide i drago nam je da su naše škole pune školaraca. Izašao je podatak da je oko 4000 djece u Hrvatskoj dobilo odgodu upisa u prvi razred škole. Imate li podatak koliko je takve djece u glavnom gradu? Znači, ovo je sada prvi tjedan nastavne godine u školama. To znači da sada škole konsolidiraju te brojeve. No ono što vidimo na temelju preliminarnih podataka da taj broj će biti negdje oko 900. I ako bude neko povećanje u odnosu na prošlu godinu, neće biti značajno. Koji su nekako najčešći razlozi zašto djeca dobivaju odgode upisa? Pa najčešći razlozi obično su nekva emocionalna nespremnost ili potreba za nekim dodatnim radom sa djecom u predškolskom odgoju i obrazovanju. I to se kontinuirano ponavlja kroz godine. Ono što moram naglasiti još jednom, za odgodu upisa u gradu Zagrebu ne vidimo nekakve značajne promjene. Tako da to ne bismo naglasili kao glavnu temu u smislu spremnosti djece za osnovnu školu. Puno je veće pitanje tretman djece s teškoćama u razvoju. Baš sam vas htio to sljedeće pitati. Koliko je učenika s teškoćama upisano ove godine u prve razrede osnovnih škola u Zagrebu? Znači, ukupno na razini cijelog sustava u gradu Zagrebu ima negdje oko 6500 djece, to je otprilike 10% djece u osnovnim školama koje su upisali prve razrede. Taj broj, otprilike dakle, dijelimo 70 za upis u prvi razred, jer ovo se odnosi na svih 8 razreda. Dakle, kroz protekli 10 godina vidimo povećanje broja djece s teškoćama od čak 2/3 u gradu Zagrebu i za polovicu u Republici Hrvatskoj, tako da postoji značajna potreba kako Zagreba, tako i Hrvatske da poveća kapacitete i skrb za djecu s teškoćama. Jedan od načina za to napraviti su i posebni razredni odjeli. Koliko škola u Zagrebu ima takve razrede? Da, znači, pitanje djece s teškoćama u razvoju ne odnosi se samo na djecu sa težim teškoćama koji idu u posebne razredne odjele, nego i na djecu sa nekim lakšim teškoćama, bilo poremeće pažnje, bilo poremeće govoru itd. I njih ima dakle nešto više, 6 ili 7 tisuća u gradu Zagrebu, no za djecu sa težim teškoćama, njih 400 u gradskim osnovnim školama organizirano je
u 30 škola 78 posebnih razrednih odjela. Povrh toga, u još 4 posebne škole, još dodatnih 600 djece s težim teškoćama dobiva svoj odgoj i obrazovanje u osnovnoj školi. A pored ovih 78 posebnih razrednih odjela, ove smo godine predvidjeli, osigurali materijalne uvjete, dakle prostore i opremu, za otvaranje dodatnih 17 posebnih razrednih odjela i Grad Zagreb to je napravio već u lipnju. Ponekad djeca s teškoćama moraju imati pomoćnika u nastavi u razredu. Koliko je zaposleno, ako imate podatak, pomoćnika u nastavi ove godine? Dakle, mi svake godine u ovom periodu zapošljavamo pomoćnika u nastavi, jer odobravanje pomoćnika u nastavi ovisi o odgovarajućim rješenjima koje dobiva svako pojedino dijete. Nekad ta rješenja dođu na vrijeme, znači bilo lipanj ili srpanj, i osoba se stigne zaposliti. Nekad nešto kasne, tako da se sada provode, finaliziraju ta zapošljavanja. U Zagrebu je zaposleno bilo oko 1150 pomoćnika u nastavi, 60% ih financira u potpunosti Grad Zagreb, za dodatnih ovih preostale financira EU projekt. Ono što vidimo je da je ministarstvo u srpnju promijenilo propis o pomoćnicima u nastavi, čime je smanjilo broj vrsta ugovora temeljem kojih oni mogu biti zaposleni, i sada je tu aktualno otvoreno pitanje i izazovi u osnovnim školama. Je li ove godine zaposleno više, manje, jednak broj pomoćnika u nastavi? Znači, mi očekujemo da će se broj pomoćnika povećati za negdje 50-ak, ali opet dopustimo da ti procesi izdavanja rješenja, dakle povjerenstva liječnika obiteljske medicine i koje god još specijalizacije treba izdati rješenja, i onda će se nakon toga dodijeliti svima pomoćnici u nastavi. Dakle, očekujemo određeno povećanje u skladu s povećanjem broja djece s teškoćama, ali za sada još nemamo finalni broj. Pisalo se ovih dana u medijima da pojedini pomoćnici u nastavi moraju imati do 10 djece o kojima se brinu. Neki će roditelji se žaliti zašto moje dijete nema posebnog razrednog nastavnika. Kako odgovarate na takva pitanja? Dakle, moram priznati da nisam vidio da se pomoćnik u nastavi brine za 10 djece. Pomoćnik je uvijek dodijeljen konkretnome djetetu. Ono što vidimo sada u medijima, što je također bilo spominjano, je da u posebnim razrednim odjelima prije je bilo omogućeno da bude više od 2 pomoćnika, a sada, ovim pravilnikom iz srpnja, je predviđeno da taj broj može biti maksimalno 2. Trebamo vidjeti kakva je pojedinačna situacija u pojedinom posebnom razrednom odjelu. Možda postoji potreba da bude više od 2. A moramo znati da posebni razredni odjeli imaju samo 5 djece, kada se poštuje državni pedagoški standard. Tako da, ako govorimo o tim pomoćnicima u posebnim razrednim odjelima, sigurno se ne skrbe o 10 djece. Jasno. Lani je započet novi model obrazovanja, takozvana cjelodnevna nastava. Možete li nam reći da li se taj program nastavlja ove godine i koliko škola? Da, to je inicijativa Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih, kojim se pokušava uvesti nastava kroz cijeli dan. To je nešto što Grad Zagreb snažno pozdravlja i podržava kao inicijativu. Hrvatska je jedna od rijetkih europskih država koja nastavu u osnovnim školama izvodi u 2 smjene. I Hrvatska je jedna od rijetkih država gdje tamo gdje nastava jest u jednoj smjeni, se provodi samo do 12.30 ili 13 sati. To nije dobro za našu djecu. Vidimo i iz primjera drugih država, ali i iz primjera roditelja koji za svoju djecu traže dodatni produženi boravak sa dodatnim aktivnostima ili ih upisuju izvan nastavne aktivnosti, da završetak osnovne škole do 12.30, 13 sati nije dobar. No, ono što je ministarstvo stavilo na stol je jedan pilot projekt cjelodnevne škole koji se sada provodi, nažalost, većinom u manjim hrvatskim mjestima. Primjerice, u Gradu Zagrebu je samo jedna škola, u Splitu i u Rijeci nijedna škola, ali mi smatramo i podržavamo takav jedan pilot uz prilagodbe koje su već bile izrečene u e-savjetovanju i one koje se vide kroz provedbu. Sami ste rekli da škola u smjenama nije dobra. Koja je nekako najveća prepreka u uvođenju u svim školama cjelodnevne nastave?
Pa glavna prepreka u gradu Zagrebu, gdje imamo oko 60-65% škola u dvije smjene, jest prostor. I ne samo to, nego to da prethodna gradska vlast desetljećima nije ulagala kako u vrtiće, tako ni u škole. Da biste vi mogli osigurati jednosmjensku nastavu, potrebno je zgradu dograditi, proširiti. Ali da biste mogli proširiti zgradu, treba provjeriti ima li postojeća zgrada odgovarajuće, recimo, protupotresne uvjete. Ako nema, potrebna je značajnija konstruktivna intervencija. Grad Zagreb u ovom trenutku ima 20 projekata za prelazak škola u jednu smjenu, a za ostale će u ovom sljedećem periodu, mjesec, dva, tri, u svakoj gradskoj četvrti organizirati sastanke sa školama za analizu mogućnosti prelaska u jednu smjenu. Evo, rekli ste, prostor je najčešće problem, zato se i je, vjerujem, ne samo zato, naravno, i ovih mjeseci se obnavljalo dosta osnovnih i srednjih škola. Imate li podatak koliko je osnovnih škola i srednjih obnavljeno? Pa, svakako, dakle, mi smo od početka mandata do sada obnovili ili dogradili ili izgradili 17 škola. Ne znam je li se to ikad dogodilo u povijesti grada. Tu postoje škole koje su, recimo, potpuno novi objekt. To je osnovna škola Augusta Šenoe Pongračeva, osnovna škola Bukovac, osnovna škola Jure Kaštelana ili one koje su bile obnavljane, poput Tituša Brezovačkog, poput učeničkog doma Ante Brunebušića, koji također pruža srednjoškolsko odgoj, obrazovanje, osnovna škola Miroslava Krleža ili tako. Ali u svakom slučaju, 160 milijuna eura grad Zagreb uložio je već u 17 dovršenih škola, a sada u ovom trenutku imamo 4 škole koje se ili grade nove ili obnavljaju. Dakle, one koje se obnavljaju su Prva ekonomska i Gornjogradska gimnazija, a gradimo potpuno nove škole, osnovna škola Rakuševec ovdje u blizini i osnovna škola Lučko područje, objekt Ježdovec, koji smo otvorili radove na ljeto za dodatnih 55 milijuna eura. Evo, htio sam vas pitati, sami ste natuknuli, postoje neke škole koje su još u fazi obnavljanja, kako se provodi školska nastava u takvim školama? Dakle, mi smo prošle godine dodijelili nagradu grada Zagreba sa velikim zadovoljstvom svim školama, domaćinima, onim školama koje se obnavljaju. I te škole koje sada se dovršavaju obnova, dakle Gornjogradska gimnazija i Prva ekonomska škola, imaju svoje škole domaćine i ovom prilikom bih se htio zahvaliti našoj 15. gimnaziji, našoj prirodoslovnoj školi Vladimira Preloga, koji su doista predivni domaćini ovim dvijema školama. I uskoro ćemo započeti obnovu i osnovne škole Ivana Gorana Kovačića, koja je također i zgrada škole 18. gimnazije, i opet ćemo imati nove škole koje će biti domaćine, čemu također zahvaljujem. Brojni roditelji kojima sam ja pričao, koje sam čitao, su zabrinuti zbog nasilja, zbog sukoba u školama. Tako u medijima kružila priča o cijelom razredu, jednom koji se ispisao zbog jednog jedinog učenika. Kako vi komentirate tu specifičnu situaciju? Znači, mi ne možemo i nećemo komentirati konkretan slučaj, niti konkretnu školu, no ono što vidimo jest da je škola od početka te situacije doista napravila sve što je mogla. Situacija je počela kao i bilo koji pojedinačni slučaj, no s vremenom, koristeći alate koji su na raspolaganju škole po propisima, ta situacija, nažalost, nije bila rješena. Tako da vidimo danas da kada se slučaj nasilja dogodi i kada je kompleksni poput ovoga, da škole moraju imati snažnije alate na svojem raspolaganju, da te snažnije alate trebaju imati i ustanove socijalne skrbi, te također da se mora osnažiti mehanizme da se osigura suradnja roditelja. I to je ono što zapravo u ovom slučaju pozivamo, da na temelju ovog slučaja koji je danas bio u Zagrebu, sutra može biti bilo gdje u Hrvatskoj, se unaprijede propisi i školama daju dodatni alati. Ali grad Zagreb, za ono što smo mi nadležni, za ono što mi možemo napraviti, to je pitanje prevencije. I zato s UNICEF-om sada radimo suradnju sa 7 škola, gdje se osnažuje i školska zajednica, i roditelji, i stručnjaci, nastavnici, i stručni suradnici u školi, da mogu raditi na prevenciji nasilja. Povrh toga smo osnažili rad centra Luka Ritz, koji je također tragično preminuo u jednom slučaju nasilja,
da oni zaposle dodatne stručnjake da podržavaju škole u prevenciji nasilja i u adresiranju pitanja nasilja. Je li onda, kako da kažem, je li škola onda ta koja treba spriječiti nasilje? Znamo da dosta mladih vidi doma nekakvu agresiju svojih roditelja, naravno okolina utječe na odgoj. Kako to, da tako kažem, na najbrži način spriječiti? Pa, gledajte, taj centar Luka Ric je zapravo centar za pružanje usluga u zajednici, što znači da on, taj centar pruža usluge ne samo školama, što je sad zapravo nova funkcionalnost, nego i onim obiteljima koje imaju određeni problema i kojima treba potpora. Jer nasilje se naravno ne događa samo u školama. Tako da svakako treba osnažiti ustanove socijalne skrbi. No ono što vidimo da iako škole ne trebaju biti te koje provode cjelokupnu skrb za djecu, nikad to nisu bile i nikad to ne treba biti, ali da trebaju razviti neke nove kompetencije i dobiti dodatnu potporu. I zato i razvijamo taj program zajedno s UNICEF-om i sa Centrom Luka Ric, koji će jednostavno imati stručnjaka u školi, imat će snažnije kompetencije kako da se nosi sa eventualnim ranim indikacijama mogućnosti nasilja, kako da radi sa roditeljima i prije nego što nasilje to bude za onu djecu koja recimo ima poremećaj u ponašanju. Tako da ta prevencija u školama može pomoći da nasilje se ne dogodi. I malo da se nadovežem na ovaj prijašnji primjer jednog učenika, sigurno nije rješenje da se, ako sam dobro zapamtio, 14 učenika ispiše, a da jedan ostane. Sigurno je rješenje da se prije radi na tom jednom učeniku nego da se ovih 14 makne. Znači, to je taj dio priče o prevenciji. I dakle, da je grad Zagreb, recimo za vrijeme prethodne gradske vlasti, imao ovakve programe prevencije nasilja, možda doista do ovog slučaja ne bi došlo. Ali znamo da jednom kad je došlo do ovog slučaja u školi, i škola iscrpila sve mogućnosti koje ima po postojećim propisima, da je nažalost došlo do slučaja da su roditelji odlučili ispisati djecu. Da su propisi školi davale dodatne opcije za aktivnost, možda od toga ne bi došlo. Jasno, a što biste vi ovako poručili još roditeljima koji su i dalje nekako zabrinuti zbog nasilja, zbog sukoba u školi? Pa, ja bih poručio da nema mjesta strahu. Zašto? Zbog toga što, dakle, imaju s kime razgovarati. Ako to nije pedagog ili psiholog u školi, za koje se svakako preporučamo da se budu prvi kontakt u slučaju neke zabrinutosti, tada to može biti i Centar Luka Ric, ali također od prošlog tjedna sve škole u gradu Zagrebu imaju na raspolaganju i financijska sredstva za direktnu kratkoročnu pomoć. Dakle, ako imamo danas neki slučaj škole treba stručna pomoć, stručnjak kojeg možda nema trenutno zaposlenog, obratit će se gradskom uredu i u suradnji s njama identificira se kakva vrsta pomoći treba i to dobiva u roku koji je već potreban. To je nešto potpuno novo i nešto što je još jedno dodatno osiguranje da ako bude problema, škola ima alate i roditelji imaju s kime razgovarati. U srpnju su ove godine su izašli podaci sa maturalnih ispita, otkrili su kako su se ocjene srozale na ključnim predmetima, ključnim ispitima. Jesu li za takve rezultate odgovorni učenici, škola, obrazovni sustav ili nekakva mješavina svega toga navedenog? Mislim, to je izvrsno pitanje i mislim da doista nitko u Hrvatskoj trenutno nema odgovor na njega. To nije pitanje kojim se suočava samo Hrvatska. Postoje države koje na usporedivom ispitu, dakle PISA testovima također idu prema dolje i pokušavaju se ustanoviti razlozi. Znamo sigurno da ova generacija koja je sada pisala državnu maturu je bila generacija koja je bila među najpogođenijima koronavirusom i potresom, zapravo u Zagrebu potresom, u ostatku Hrvatske ne, na početku svoje školovanje. Tako da je to sigurno jedan od faktora. Drugi od faktora da bi trebalo pogledati, postoji li neka razlika u rezultatima između gimnazijalaca i strukovnjaka, jer postoje određene indikacije da je potrebno osnažiti rad u općeobrazovnim predmetima u strukovnim školama. I zapravo to je sad pitanje koje je aktualno na stolu za strukovne škole. Govori se o modularnom pristupu
strukovnim predmetima u strukovnim školama, ali također se time smanjuje postotak sati za opće obrazovne predmete. Tako da ćemo imati 70% djece u Hrvatskoj koje polaze strukovne škole, koje će uvođenjem novog modela imati manje opće obrazovnih predmeta nego do sada. Nastavnici određenih skupina predmeta već su izrazili zabrinutost oko tih promjena, tako da bi svakako u kontekstu ovih loših rezultata državne mature trebalo vidjeti koji će biti efekt kad za 7 od 10 učenika smanjite količinu tih ključnih opće obrazovnih predmeta. Pretpostavljam da neće biti dobri rezultati. Ne bih u to ulazio, jer ta odluka o smanjenju broja, ono, količine opsega opće obrazovnih predmeta sigurno nije donesena od danas do sutra, ali ono što vidimo je da se rezultati u jednoj godini spuštaju, možda sljedeće godine se opet vrati, pa je to samo generacijska promjena. Tako da bi svakako trebalo posebno pratiti ishode učenika, kako im nazivate, tako i strukovnog programa, da ne napravimo slučajno štetu. Ali evo, baš zanimljivo, rekli ste korona, potres, to je utjecalo na obrazovanje učenika, ali zbog loših rezultata na maturi možda neki su izgubili pravo upisati fakultet koji žele. Kako će se to nadoknaditi? Kako nadoknaditi to znanje kojeg nemaju? To je taj dio priče sa strukovnim školama. Dakle, 7 od 10 učenika ide u strukovnu srednju školu i velika većina njih na kraju želi upisati fakultet. Iako su se kvalificirali za to da mogu odmah stupiti na tržište rada. I to je jedan od razloga zašto treba osigurati opće obrazovni predmeti koji omogućavaju uspjeh na studiju, budu snažnije zastupljeni, da ih ova reforma ne utječe na njih negativno, da ne izgube te kompetencije za studij. Ali ono što vidimo je da broj mjesta u studijskim programima u Hrvatskoj nadmašuje broj učenika koji završavaju srednju školu i završili su državnu maturu. Tako da za ove učenike koji, iako imaju lošije rezultate na maturi, žele upisati studij, ne bi trebao biti toliki problem. Mjesta ima i više nego dovoljno i to je još jedan izazov koji ministarstvo treba dati odgovor. Zbog čega i na koji način će se osigurati da broj mjesta i broj ponude studija odgovara na kraju broju učenika koje te studije mogu upisati. Ali mjesta za studij trenutno ima, no pitanje je kakve su kompetencije, pogotovo za opće obrazovne predmete za učenike strukovnih škola koji upisuju taj studij. Odlično. Poštovani gledatelji, mi smo se polako približili kraju još jedne emisije. Želim se zahvaliti od srca gospodinu Jurošu na gostovanju. Hvala vam još jednom što ste izdvojili vrijeme za nas i hvala vama, naravno, poštovani gledatelji, što nas tako vjerno pratite. Do sljedeće emisije. Želim vam ugodan nastavak dana.